Dobar dan. S nama je gospođa Tatjana Grganović, voditeljica propagande Osječkog dječjeg kazališta Branka Mihaljevića. Dobar dan. Dobar dan. Za početak nam recite, budući da je vaša predstava otvorila prvi Šibenski festival 1958. U jednoj godina nastanka vašeg kazališta. Je li se predstava izvodi u originalu ili je dorađena? predstava Zeko Zriko i zrikojanje kojom smo na sreću evo lijepo otvorili prvi šibenski festival djeteta 1958. još uvijek je od tada to je kuriozitet u kazališnim krugovima na repertuaru našega kazališta ali je više puta obnavljana i izvodi se u potpuno drukčijoj i glumačkoj podjeli i scenografskoj i tako dalje ona prva koja je otvorila šibenski festival pedeset je bila predstava u kojoj su pjevala i glumila djeca prvo je naše kazalište je tako i nastalo. Prvo su djeca glumila za djecu, dirigirao je maestro Bareza, uh, orkestar je svirao uživo i djeca su pjevala uživo. Dakle, to je uh, jako jedno lijepo bilo otvaranje i uh, za tu našu djecu koja su došla ovamo u Šibenik doista pravi doživljaj. Isto tako, uh, te godine smo mi imali još jednu plesnu predstavu koja se zvala Živa ulica i koja je također izv izvedena ovdje na Šibenskom festivalu. Dakle, imali smo zapravo pet izvedbi, dvije Zeko, Zriko i Janje, a uh, tri ove predstave plesne koja se zove Živa ulica. Predstava Zeko Zriko je i Janje od tada je do dana današnjeg na repertoaru Dječje kazališta Branka Mihaljevića kao svojevrsni zaštitni znak našega kazališta. A isto tako je naš ravnatelj Ivica Lučić uvijek zna reći kad krene ona poznata pjesmica Zeko i Potočić koja je zapravo iz te, možda mnogi ne znaju to, da je zapravo iz te predstave koju je skladao Branko Mihaljević po kojemu naše kazalište ima ime. Kada kad krene ta pjesma, krene i pjesma u cijelom gledalištu, ali i dva potoka su prema izlazu. Hvala. S nama je Gordan iz Dječjeg kazališta Branka Mihaljevića u Osijeku. Dobar dan. Dobar dan. Otvaranje 60. Dječjeg međunarodnog festivala u Šibeniku je iza nas. Kakvi su dojmovi? Pa, dojmovi su odlični, kao i svake godine u Šibeniku. Velika nam je čast bila upravo otvoriti 60. Šibenski dječji festival. Reakcije publike su bile odlične, predstava je prošla kako smo htjeli i očekivali, tako da jako sam zadovoljan. S nama Ivana Vukičević iz Dječjega kazališa Branka Mihaljevića u Osijeku. Dobar dan. Dobar dan, Bok. Evo, otvaranje 60. Međunarodnog dječjeg festivala u Šibeniku je iza nas. Kakvi su dojmovi, Dojmovi su odlične, znači mi volimo posjećivati festivale, ovo nam je jedan od dražih festivala, uvijek se dobro provedemo, budemo dobro primljeni, tako da sve u svemu odlično. Jesu li vam draže izvedbe u vašem matičnom kazalištu ili su ova festivalska izdanja bolja, posebnija? Pa u Matičnom kazalištu svakako je sve onako kako bi trebalo biti, odnosno kako je prvotno zamišljeno. Na festivalskim pozornicama često događaju se neke neočekivane stvari i tako dalje. Međutim, mislim da to i je čar tih tih igranja na otvorenom i tako dalje, tako da mi uvijek volimo nove izazove i uvijek volimo ta igranja na festivalima, bila ona u, na festivalskim pozornicama u zatvorenom ili na otvorenom, ali mislim da svakako imaju svoju čar kao i sve ostalo što festival nosi, a to su druženja, gledanje drugih sadržaja, predstava, probe, naša međusobna druženja, um, nova iskustva i tako dalje. Pa ne bih istaknula ništa kao da nam je draže. Sve ovisi i o publici, i o atmosferi, a i kao što znate kazalište je živa tvar, tako da ovisi od izvedbe do izvedbe, ali uvijek se podjednako trudimo i uvijek se veselimo o tome. Dobar dan. Dobar dan. Gospođo Tkostavi. Ja sam Aleksandra Colnarić, glumica dječja kazališa Branka Mihaljevića u Osijeku. A zašto ste tu? Kako zašto? Pa 60. je festival, Šibenski međunarodni dječji festival. Mi smo otvorili. Vi ste otvorili što? Festival. I to najprvi put. Naše kazalište ima super suradnju sa gradom Šibenikom, a naročito sa festivalom. I prve godine, i ratne godine, i sad ove isto, specifične krizne godine smo tu baš na svečanom otvorenju a inače a inače, mislim da se na prste jedne ruke mogu nabrojati festivali gdje nismo bili sudionici. Mi smo prošli svo, svašta. E, nastup, e, na otvorenom, na spljuskovima, e, nastupe u kazalištu. Bili smo sretni kad se konačno obnovilo kazalište, pa smo mogli... Za nas glumce je najbolje kad se igra u zatvorenoj kutiji, ali su opet lijepi trenuci kad se igra na tako lijepim mjestima kao što je trg ili neke improvizirane pozornice. Specifičnosti koje pamtimo su suradnje, poznanstva i lijepi momenti. Mi smo upoznali mnoge kazalištarce, mnoge umjetnike, ostvarili lijepe privatne privatna druženja, a i poslovna. A najljepše od svega su dječji osmjesi i to sve te radionice, igraonice. E, Zapelo mi je što ste rekli da volite biti u zatvorenoj kutiji, iako ste persona koja voli izlaziti iz kutije. Da, kad sam rekla kutija, to znači ovo, kazališni okvir, crna kutija, jer smo tu zaštićeni i tu je predstava najbolja. Najbolje je svjetlo, najbolje je ton i mi glumci se dobro osjećamo jer imamo kontrolu na cijelo gledalište, prebacujemo preko rampe i nema, nek trči mačka, neka gospođa se ne svađa sa susjedom. A to su opet čari igranja na otvorenom. Na otvorenom se svašta dogodi. Puše vjetar, lupaju mikrofoni, publika jede kokice, mame hode s kolicima. To nas smeta, ali nas se na neki način. Čini veseli. Kad kažem crna kutija, to znači da je to na, nama najbolje. Pretpostavljam da je zbog toga i vikler u, u kosi, upravo zbog svih vremenskih prilika koje se mogu ili ne moraju dogoditi. Da, da, dobro ste to primijetili. Vikler u kosi je za samo Dakle, što god se dogodilo, kiša, snijeg, oluja, mačka, otvoreno, crna kutija, vikler je tu. Pogledajte sad ovo.